Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, draga djeco, evo večeras u navečer ovog velikog divnog praznika, svečanog ulaska Gospoda našeg Isusa Hrista u Jerusalim, mi se molitveno i u Duhu Svetom prenosimo u taj veliki događaj, u to vrijeme i zajedno s onim ljudima, s onom djecom koji su čekali, očekivali Gospoda u Jerusalimu, prostiremo ono naše najljepše odijelo, naše vrline, sve ono što nosimo u sebi dobro, nosimo ovo znamenje pobjede, maslinove grančice i vijence i kličemo sa onom djecom i sa onim ljudima blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, Osana, sinu Davidovom. I u današnji dan, kada smo proslavili također veliko čudo u ovu subotu, koja se često naziva najvećom subotom posle Velike subote, proslavili smo, dakle, čudo vaskresenja onoga koji je 4 dana u grobu ležao. I tim događajem, tim čudom Gospode nagovijestio ono za što se mi pripremamo ovim postom i iz čega izvire i u što uvire cijel naš hrišćanski život i cijel naš podvig i trud, a to je istina velikoga i slavnoga vaskresenja Gospodnjeg i pobjede njegovog nad smrću i nad grijehom i nad zlom. I zato u navečer ovoga praznika također mi se, kako i pjevamo u troparu, uvjeravamo u to da je Gospod ovim čudom vaskresenja Lazarovoga, čime je pokazao da smrt više nema konačno riješ nad nama ljudima, time je, dakle, nagovijestio opšte vaskresenje naše iz mrtvih. Jer da je samo Gospod vaskresao iz mrtvih, a da nama nije ostavio istu tu mogućnost da i mi vaskresnemo u život vječni, onda bi to vaskresenje za nas bilo, Bože oprosti, beznačajno. I sav ovaj život bi bio košmar. A upravo zato što mi živimo tom istinom, ponekad i nismo potpuno svjesni toga, ali to ono što nam nanaknjuje, pa i u nekim teškim vremenima, kao što je po mnogu čemu ovo danas, ipak nosimo u sebi, držimo neki optimizam. Da nas čovjek pita šta je to što nas čini optimistima, ne bismo objasnili pravim riječima. A upravo to u svakom čovjeku, u dubini našeg bića, našeg srca, naše duše, leži ta vjera i to očekivanje opšteg vaskresenja iz mrtvih i pobjede nad zlom, nad smrću i nad grijehom. I zato neka bi nas Bog udostojio da u dobroj vjeri, kada smo završili ovaj 40-dnevni post koji je za nas, i ako smo bar malo učinili sebe boljima, da u toj dobroj vjeri proslavimo sutrašnji praznik, da zajedno s onom djecom, nosijeći ovo znamenje pobjede maslinove grančice, kličujemo Gospodu koji dolazi, ulazi u Jerusalim i zajedno sa njim da krenemo dalje. Dakle, da ga pratimo u ovih narednih 7 dana ka Golgoti, ka njegovom raspeću i naravno da nas Gospod udostoji da u dobroj vjeri, u zdravlju duše i tijela dočekamo praznik njegovog slavnog vaskresenja iz mrtvih. Neka je srećan ovaj i blagosloven svima vama ovaj veliki i divni praznik, da se živi, zdravi i Bogom blagosloveni. Amin.